se želite na neki način vratiti korijenima ljudske civilizacije, ako želite doći na početke kršćanstva, onda su nezaobilazno odredište istočne obale Sredozemnog mora. Izrael i njegova susjedna država Jordan nude sve ono što biste kao ljubitelj povijesti, drugačijeg načina života i egzotike mogli tražiti. Od poznatih svetišta do monumentalnih ostataka nekadašnjeg života, na put krećemo preko Jordana. Avion je poletio i stigao izravno iz Mostara, a jasan zvuk da ste u arapskom dijelu svijeta ne mora najavljivati pilot. Pogled na pustinsko tlo vas odmah uvlači u orijentalni doživljaj. Jordan ili zemlja između tri vatre, kreacija je 20. stoljeća. Prostor nikad nije bio dovoljno homogen da tvori jednu državu, ali njegov strateški položaj je rezultirao boravkom starih Egipćana, Asiraca, Babilonaca, Grka, Rimljana, Turaka, Križara i drugih. Oni su ovdje živjeli, ratovali i trgovali, kreirajući zanimljivu prošlost i nasljeđe. Glavni grad Aman je politički, kulturni i komercijalni centar države, ali i smještaj za brojna strana predstavništva, stoga ne čudi njegov veliki ekonomski rast. Istočni Aman uglavnom je ispunjen povijesnim znamenitostima, dok je zapadni moderniji i čini spomenuto gradsko središte. Nastanjuje ga oko 4 od ukupno njih 10 milijuna stanovnika. Kad čujete za ovaj broj 10 milijuna, to je sadašnji broj, pre 6 do 7 godina nas je bilo 6 milijuna samo, ali zbog tih krize oko nas, ljudi su svi naselili u Jordan, tako da je skočilo broj stanovnika Jordan od 6,5 milijuna do 10 milijuna. No idemo mi na povijesnu priču. Amanska citadela je jedno od 7 mjesta ili brda koje originalno tvore ovaj grad. Od tragova civilizacije još iz doba neolitika do prolaska mnogih naroda. Unatoč razdoblju odlaska stanovništva i napuštenosti sve do kraja 19. stoljeća, ovo se smatra jednim od najdužih stalno naseljenih mjesta. Impresivan je pogled na hram Herkula, uz koje stoji drugi svjedoci prošlosti, poput Umajdajske palače, Bizantske crkve ili lijepo očuvanog amfiteatra. Mi se nalazimo u Amanu, u sred Aman, u stari centar Aman. Inače ovdje se nalazi amfiteatar Aman. Tu je rimski amfiteatar od prvog veka, nova era. Amfiteatar napravljen između 170. i 138. godina u vrijeme imperator Adrianos rimski. Produžili smo dalje do mjesta za koje se govori da je upravo odavde Mojsije ugledao Kanan ili obećanu zemlju koja čini područje zapadno od Jordana i Mrtvog mora u doba prije doseljenja Izraelaca. A onda je na red došla Petra, što prevedeno s grčkog znači stijena, mjesto zbog kojeg se put u Jordan ne odbija. Danas napušten, a u vrijeme antike ovo je bio glavni grad Nabatejaca. Petra je poznata po svojim helenističkim građevinama uklesanim u stijene, koji su otkriveni zapadu tek 1812. godine, a od 85. upisana je na UNESCO-ov popis najvrijednijih mjesta svjetske baštine. Spada u onu kategoriju mjesta koje obično postoje u našoj mašti, u koja počnemo vjerovati tek kad ih vidimo. Prostor je jako veliki, stoga nema velike gužve, a na ulazu je moguće iznajmiti konje za jedan dio rute. Dolazimo i do najljepšeg i najvećeg hrama. Uklesan je u stijeni, visok čak 43 metra, a smatra se da datira još iz 200. godine prije Krista. Na području gustih granica i čestih ratova za iste idemo prema Izraelu. Galilejsko more ili jezero najveće je slatkovodno jezero na teritoriju Izraela.
Biblijsko je mjesto koje se povezuje s čudima Isusa Krista. Ali i samom jezeru sada treba čudo, jer je suša u toj regiji dovela do opadanja razine vode posljednjih godina. Izrael, naravno, ima i svoje pravo more. Haifa, treći grad po veličini i luka na mediteranskoj obali, pruža pogled prema susjednom Libanonu. Poznato je da se u Izraelu tri velike monoteističke religije, židovstvo, kršćanstvo i islam, međusobno susreću na svakom koraku. Za kršćanstvo možemo reći da počinje u Betlehemu, mjestu Isusova rođenja, mjestu koje je 10 km južno od Jeruzalema i danas pod palestinskom samoupravom. Kršćani širom svijeta hodočaste ovdje od 2. stoljeća, pa je i danas bazilika Isusova rođenja puna posjetitelja. Pogledajte, čovjek se valjda od djetinjstva gaji nekakvu sliku o toj svetoj zemlji i kako čovjek prozreli, jel tako, se i ta slika mijenja. Ali uvijek je to jedna slika irealna i to je sasma drugačije kad vi dođete tu na lice mjesta, što se kaže. Znate, gdje vi zbilja vidite sve ono što ste one priče, zapravo što smo čitali kroz Bibliju, Sveto pismo, slušali u propovjedima i tako, sad na jedan put vidite da su to ta mjesta što smo ono slušali, sad su to stvarnost. Evo vidite, na ovom, ovdje na Galilejskom jezeru, tu Isus isto bio u barci, bilo je nevrijeme, to smo sve mi isto doživjeli. Tamo smo vidjeli onaj prag gdje je on isto stajao i izliječio tamo ove ljude i tako. Evo, to su sve ovaj kamen, evo, vjerojatno Isus ovdje isto prošao i evo, to, tako da je to jedan poseban doživljaj zbilja kojeg čovjek treba doživiti. Ili ne možete to doživjeti dok ne dođete baš u tu stvarnost gdje se sve to odvijalo. Jedno od mjesta s kojih itekako crpimo milost upravo je Maslinska gora. Ovdje mjesto na kojem se nalazimo, s kojega puca tako predivan pogled na Jeruzalem, je crkva Isusovoga plača Dominus Flevit, koju je arhitekt dao napraviti u obliku suze. I ono što je negdje fascinantno kod same crkve je da je točno iznad oltara, odakle puca pogled na Jeruzalem, dao napraviti prozor u obliku kaleža, križa i trnove krune. S tim trima simbolima, kao da nama hodočasnicima pokušava dati naočale kojima gledamo na Jeruzalem, a samim tim i na naše živote, na naše Jeruzaleme, na naše svakodnevne odnose, da križ Kristov i njegov kalež koji i mi kao hodočasnici učimo uzimati u svoj život, u svoje ruke, učimo biti Kristovi učenici, svjedočeći njegovu poniznost, njegovu ljubav i milosrđe za svakoga čovjeka. Kad uđe u Jeruzalem, uskomešao se sav grad i govorio: "Tko je ovaj?" A mnoštvo odgovaraše: "To je prorok Isus iz Nazareta Galilejskoga." Tako piše Matej u svom evanđelju o ulasku Isusa u Jeruzalem. I danas postoji više povijesnih vrata grada. Neobičan i poseban osjećaj pruža nakon mjesta rođenja stupiti u baziliku Svetog groba. Nekima ovo iskustvo promijeni cijeli život, pa onda simbolično ili pravo krštenje u rijeci Jordan dođe kao povratak korijenima i potvrda vjere. Ostavljamo Jordan i Izrael te njihova brojna turistička mjesta sa željom za još jednim povratkom i detaljnijim proučavanjem života ovih nevjerojatnih lokacija, pravih vremeplova.